Okolnosti su nas u zadnje vrijeme potaknule da svoj radni kutak osmislimo u svom domu. Radni kutak naše klijentice koriste za svoj posao ili bavljenje svojim kreativnim hobijem. Naše klijentice Izabela, Mija i Kristina odabrale su svoj radni kutak po svojoj mjeri. Dobar dan, Mija. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Predstavite nam svoj radni kutak. Evo, ovo je moj omiljeni radni kutak i moje radno mjesto gdje ja uživam u svojoj kreativnosti. Evo ovako poslikam sliku pa je malo ukrasim. To mi je hobi koji volim, koji me opušta i ispunjava. Bavim se individualnim psihološkim savjetovanjem i gestalt psihoterapijom, individualnim i grupnim. Evo, dođite pogledati moj radni ured. Koliko vremena dnevno provodite u svom radnom kutku? U prosjeku negdje do 4-5 sati dnevno. Pa to je nekih pola sata do sat vremena, uglavnom prije i poslije mog radnog posla. Za mene, ako dnevno barem 1 ili 2 sata ne provedem u nečem kreativnom, je gubitak dana. Koji predmet vam je najvažniji u radnom kutku i zašto? Definitivno bih izdvojila ovu stolicu i ovaj radni stol iz Mime. Znači, s obzirom da šivam po 3-4 sata dnevno, ova stolica je vrlo udobna, a stol je dovoljno prostran i širok da na njega stane sav moj alat za izradu lutkica. Najvažnije su mi ove fotelje na kojima ja i klijent sjedimo, zbog toga što je užasno važno da se klijent osjeća ugodno. Pa to je stolica, mora biti znači udobna i ovaj cjelokupni prostor, pogotovo krasi mi ova regal iz slovnog namještaja, Mima, slikice, cvijeće i evo zid koji sam sama sredila. Pomaže li vam lijepo uređenje radnog kutka u boljoj radnoj atmosferi? Naravno, odmah se bolje osjećamo, lijepo nam je, ugodno, uživamo. Kad gledam stvari kojima sam uredila svoj prostor, tu crpim nekakvu snagu i energiju koja se onda razmjenjuje u tom procesu. Kada čovjek ima lijepo uređen kutak, osjeća se toplo, ugodno, motivirano i inspirirano. Koliko često radite pauze i kako se odmarate? Pa pauze radim dosta često, svakih pola sata do sat vremena, znači protegnem se tu na ovoj stolici, izađem malo van na terasu i udahnem svježeg zraka. Pa svakih sat vremena napravim pauzu, ustanem, prošećem, malo se rastegnem, uzmem neki bombončić, provjerim propuštene pozive. Koji savjet biste podijelili s nama za bolju produktivnost? Savjetujem da se opušteno osjećate u svom kreativnom kutku, da uživate u stvarima koje volite i radite. Mislite pozitivno, okružite se prijateljima, obitelji. I savjetovala bi da tokom rada razmišljate o onom nekoj krajnjoj koristi koju vi producirate svojim klijentima. Mima, pravi osjećaj doma.